Pa to znači jako puno ne samo za rukomet na pijesku, nego općenito za rukomet u Hrvatskoj i mi smo jako ponosni u Hrvatskom rukometnom savezu obzirom na ovakav rezultat. To je već, navodno 29. medalja u nizu u rukometu na pijesku, a obzirom na činjenicu da je i sve veći interes i sve veća važnost u Svjetskoj rukometnoj federaciji koja se pridaje rukometu na pijesku, samim time ovo još veći i značajniji rezultat. Pa već se posljednjih 6 godina priča o tome da rukomet na pijesku bude sastavni dio olimpijskih igara ljetnih i sve se radi ide ka tome da doista rukomet na pijesku postane olimpijski sport jer je izuzetno atraktivan, dinamičan, daje sve ono što daju i ostali sportovi na pijesku koji su se uspjeli već u program olimpijskih igara uvrstiti, kao što je recimo odbojka na pijesku, i mislim da u skorijoj budućnosti ćemo biti sigurno i u nekakvom olimpijskom programu, bar kao nekakav pokazni sport, a nakon toga nadam se i punopravni član i sport koji će se igrati na olimpijskim igrama.